U Agenciji za osiguranje depozita BiH stalne analize. Upravo su isplatili većinu osiguranih uloga do 25.000 eura u propaloj Bobar banci iz Bijeljine. Znači, od prekjuče podatak je da je isplaćeno negdje oko 85 miliona i 300 tisuća maraka. Najveći dio isplaćenih sredstava agencija je pak uspjela vratiti prodajom imovine Bobar banke i naplatom njezinih potraživanja. No sada je upitna sudbina još jedne, banke srpske, pa se opet rade kalkulacije. Ukoliko bi došlo do tog scenarija, obaveza agencije za osiguranje depozita je iznosila negdje oko cirka 55 miliona konvertibilnih maraka. Agencija za osiguranje depozita uspješno pokriva trenutačne krize, no ne bi bilo dobro da se serija bankarskih problema nastavi. Svi učesnici financijske mreže da budu maksimalno uključeni, da vode računa, da se prati poslovanje banaka. U BiH udruzi banaka pomno prate situaciju. Sve banke u BiH izdvajaju sredstva za osiguranje depozita. Fond je na državnoj razini, a regulatori bankarskog sektora su entitetski. Potrebna je, smatraju, bolja harmonizacija i usklađenost. Jer onda zaista ta solidarnost kroz osiguranje depozita može biti jedno otvoreno i problematično pitanje. Pomno birane riječi u krajnje osjetljivoj situaciji. Bankari nerado upiru prstom u bilo koju instituciju, no govore, jasno je tko ima mehanizme nadzora. U posljednjoj seriji bankarskih problema to je Agencija za bankarstvo Republike Srpske. Agencije za bankarstvo ne mogu odgovarati za rizike banaka, ali znači imaju alate, imaju instrumente da mogu znači to prepoznati i da mogu i preventivno djelovati. Iz Agencije za bankarstvo Republike Srpske kažu kako su radili sve sukladno zakonu. U pisanom odgovoru navode kako se ne može smatrati odgovornom agencija, već isključivo rukovodstvo banaka. Iz agencije pojašnjavaju i kako je riječ o manjim bankama koje nemaju veliki utjecaj na bankarski sektor. No cijena propasti nije mala. Tamo su bili deponirani deseci milijuna eura javnog novca. Ukupno je blokirano 75 milijuna eura, 29 milijuna su javna sredstva. Milijuni su ostali sudovima, elektroprivredi, hidroelektranama, autocestama, ministarstvima. Sva ta poduzeća i institucije morali su znati kakvo je stanje u banci koje su povjerili svoja sredstva, govore stručnjaci. Pogledajte koje sjede u banci Srpske u nadzornom i upravnom odboru. Ti isti su znali stanje, a držali su depozite svojih firmi na čijem su čelu, držali depozite u takvoj banci. To znači da je smišljena pljačka. Oporba izbacuje procjene kako će bankarski krah u Republici Srpskoj svaki porezni obveznik u tom entitetu platiti minimalno po 50 eura. Sumnje za pranje novca u poslu s Litvancima u slučaju Balkan Investment iz koje je nastala Banka Srpske. Loše poslovne odluke, odgovornost političara, a na vlasti su se izmijenjali za to vrijeme i današnja vlast i oporba u RS-u, trebale bi biti rasvjetljene kroz istragu. Ivan Pavković, Al Jazeera.